Lijep pozdrav! U današnjem videu pravimo od ove haljine jednu suknju. Znači ovo je bila trudnička haljina ili hajmo reći haljina za dojilje. Imala je naprijed rajsvešlos i sad više ne treba za tu svrhu. I sad ćemo od nje da pravimo znači suknju, ali nije ništa nešto komplicirano. Znači ovu haljinu ćemo osjeći. Ovo dole ostavljam sve isto, mada i nije baš nešto ravno, ali hajde. Izmjerit ćemo znači koja nam dužina treba i ja sam ovako odlučila da ću sjeći tačno naspram ove ovdje linije. Ovako, da vidite bolje, znači to će nam biti dole A linije. A osjećamo tačno ovdje ispod samo 1 cm. Znači, pošto ovdje imamo i ovaj dio rajsvešlosa. I tu ćemo sad obilježiti ravnu liniju i osjeći. Potrudit ćemo se da što budemo precizniji. Znači, ovdje. Znači moramo malo više spustiti zbog ovog rajsvešlosa ovdje, nažalost. I sjećemo isto sa oba dvije strane. Ovako. Znači prvo da povučem liniju pa ćemo izmjeriti da mi je isto i na jednoj i na drugoj strani. 4,5, 4,5. Ovako, i ovdje smo. I sad ćemo osjeći ovaj dio. Možete makrezama, možete sa onim, ako imate rolirani nož. Ako nemate, znači samo sječite. Ovako haljina je dosta nova, a šteta je ne nositi više. Znači ovo nam je sad taj kroj za suknju A linije i još nam znači sad na ovo treba pojas. Pošto je suknja, to jest ovaj dio će ovdje biti, može preko bokova, znači gore nam samo treba malo da nam guma na stomaku nabere. E sad, ovdje ja nemam puno tog platna, pa ćemo zato probati iz dijelova. Da vidimo. 5 cm, mogla bi na 2 gumu staviti od 2. Znači ovdje. I da probamo od ovih komada sebi sastaviti pojas. Ja ću osjeći ovaj ovdje dio sav. Jer kad bude malo na gumu neće se to vidjeti da je baš toliko iz dijelova. Jer mi ova dužina odgovara. Ostavit ćemo je. I ovdje imamo na ovoj strani, tako da ćemo, znači mjerit ćemo 5 cm i sjeći za pojas, stavit ćemo gumu 2 cm. Ovako, 5. Malo da poravnamo. I sad ćemo tako više dijelova
po 5 cm da sjećemo. Pa ćemo onda sastavljati. Ovako. Naravno i ove ćemo sa strana ravnati. Ali sad prvo da isjećemo da vidim koliko ću imati trakica. Ovdje nema više. Ovako. I kad sve sastavimo, sad ćemo vidjeti koliko nam je to dugo. Znači stavimo lice na lice. Spojimo iglicama. I kad odbijemo, znači ovo za spajanje, vidjet ćemo koliko nam je sve ukupno. I ako nam zafali, imamo i na drugom dijelu. Ovako. Mislim čak da može. Malo nam fali. Da vidim, možemo li od ovoga napraviti mali komadić. Ovo se ne čute, se orijentišem prema ovim ovdje ovim. Znači ovdje još malo. Ovako. Dodat ćemo i ovaj i sve ćemo onda to sastaviti. Ovako. Kad to sve posastavljamo. Ovako. Ja idem prvo ovaj kaiš cijeli sastaviti, pa ćemo onda odrediti ovdje tačnu širinu, mada mislim da je to sve baš u milimetar. Idemo prvo na sastavljanje pojasa. Ovako, sad ćemo sastavljati ove dijelove pojasa. Ravan bod, u mene je 2,5 i na početku i na kraju osiguravamo bod. Ovdje mi se malo zapetlja.
jedan. Sad drugi. I još ovaj mali jedan. I vi možete odmah sastaviti, znači ako ste sigurni koja vam je tačna širina, možete sastaviti odmah i ubacivat ćemo onda na suknju cijeli pojas. I koji obično radimo pojas, znači ja ću sastaviti sad cijeli. Ovako. Ovako, sastavili smo, znači dobili smo sad jedan krug i stavljamo ga na suknju. Ovako, ja sam htjela još da vam pokažem. Znači vi možete i na ovu gumu isto naberete ili rastežete tokom šivanja i dobijete ovako suknju. Znači možete napraviti tako. Naravno prije toga spojite ovu gumu i napravite. Iskreno rečeno ja baš razmišljam da to napravim tako. A imate i ovu mogućnost, znači od ovoga sad poklopimo ovako. Znači prelomimo na dvoje i cijelu suknju opšijemo, znači i ostavimo samo 2 cm za uvlačenje gume. Možete tako, a možete i sa ovom gumom, još vam je jednostavnije da riješite, znači da iskoristite. Ovako. Ja mislim da ću to uraditi. Da, to ću uraditi. Nema veze što smo šili pojas, naumpalo mi je da može i ovako. I čak mislim da dosta ljepše izgleda sa ovom gumom. Idem ja spojiti ovu gumu na običnu mašinu, pa ćemo je onda na suknju podijeliti. Ja sam spojila gumu. Ovako. I onda je ovdje ovo što sam iza spojila, još jednom podvrnula i prošila. I sad dijelimo gumu na 4 dijela. Znači ovdje nam je jedan šav i onda vamo na suprotnom dijelu označite sebi i isto tako i u kontrasmjeru. Isto podijelite na 4, to jest još 2. I tako isto ćemo uraditi i na suknji. Ovako. Znači ovdje imamo 2 šava, to nek nam stoji i sad ovdje imamo i treći, znači treba nam samo na ovoj ovdje strani. Ja ću sad samo ovdje označiti, pošto iza imamo sve. I znači dijelimo, tako ćemo prišivati suknju. Vi sad možete, ovo bi bilo dobro da obradite na overlock ili prošijemo, znači sad ću vam pokazati kako. Prošijemo ovdje 1 cm i onda kad se okrene možete prošiti ovdje još jednom, fiksirati. A možete i jednostavno ovaj dio obradite lijepo i onda direkt ide guma na taj dio. S time normalno da ovaj vam ovdje ide na leđa. Znači ovaj šav ide vam na leđa. To jest na zadnji dio, ne na leđa. Možete tako, znači i kad okrenete, ovaj vam ovdje iziđe obrađeno. Možete tako, možete i obradite i odmah direkt spajate. To je sad do vas. Znači ono kako bi bilo direkt, recimo sad, samo na ovo provučete
idemo zatim da vam je suknja obrađena gore i ovdje. I ovdje morate paziti, znači koji vam vidi, ja imam različitost ove gume, znači u mene ovaj dio ukrašeni ide dole. Meni izgleda ljepše da ide gore, ali koliko vidim drugačije se rasteže, tako da mi taj dio ide dole. Znači i to moram paziti, tako bi morala okrenuti onda. Znači ovaj dio na ovaj dio. I onda stavite iglicu. Ovako. I onda ovaj na ovaj ovdje. Šav. I stavite iglicu. Ovako. I tako sve 4. I onda rastežete tokom šivanja. Ja ću da mi ovo sve bude s ove strane, znači da mi taj bude ukrasni tu dole. I ovdje šav na šav. Ovako. I tokom šivanja, znači rastežete gumu da vam sve to lijepo ulegne. Ovako. I ta guma će da nabere lijepo sve. Ovako. Što ja znam iskomplicirat, ne znam nikako. Krenem od jednog pojasa, završim na drugom pojasu, a zato nikad nemojte šivat dok ne vidite skroz video kako sam ja to sve nešto izmijenjala ili napravila ili gdje sam grešku uradila i tako dalje. Ja ću prvo sad suknju obraditi, znači gornji dio na overlock mašinu i onda ću je ovako spojiti. Kad budem obradila na overlock i dođem do spajanja, snimit ću. Kao što vidite, ja sam obradila na overlock i krenut ću vamo, znači od ovog zadnjeg dijela. Stavimo ovdje gdje nam je ovaj, s time znači da ću gumu okrenuti ovu ka dole. I sad ovdje morate pratiti koliko znači rastežete od jednog do drugog, kao što smo rekli. Ako ste dobro sve podijelili i normalno morate paziti ovdje na koju ćete visini, znači hoće vam to biti samo centimetar ili ćete malo više ili. Ja ću staviti cik-cak ovako i krenut ću od jednog do drugog. Prvo ću ovdje ovako staviti. Spustimo iglu, izvadimo iglicu, ovako. I sad, znači razvlačite i pazite koji vam je razmak ovdje. Ja ću uhvatiti samo ovako da dođem do ovoga, nisam krenula tačno. Ovako. I recimo ja ću nekih centimetar odozdo. I onda uhvatite i tako ćete rastezati od jednog do drugog dijela. Od jedne iglice do druge iglice. Slobodno rastegnete i čuvate. Ovdje ovako. I dole možete prstima osjetiti otprilike koliko ste uhvatili. I krećemo. Pustite iglu dole i nastavljamo dalje. Znači u mene je ovdje. Ja ću sad izvati iglicu pošto ovdje moram malo da mi ne bude previše visoko. Ovako. I spustimo iglu dole i tako radimo od jednog do drugog, prišivamo pojas. Znači opet uhvatimo ovdje gdje nam je pola
Znači sljedeća polovica i razvlačimo tako do sljedeće. I ja ću sad to sve da uradim i onda bi nam suknja bila gotova. Evo moja suknja je gotova. I ko što vidite, iskreno rečeno, baš je super ispala. Vrlo jednostavno, a lijepa suknjica. A i nismo bacili haljinu, iskoristili smo. Znači baš je odlično. I ja ću sad još da vam stavim na lutku, normalno koji i uvijek, ili na ofinger, da vam uslikam. Uglavnom, to tako izgleda. Evo vidite, izbliza ovu gumu. Znači ovako smo prišili gumu. Ovako izgleda s druge strane. Ja sam se poslije predomislila, pa sam šivala po ovom šavu da mi ljepše izgleda i bolje čuva, nego da ima nekog viška. Znači to mi je ovako ispalo. Iskreno rečeno, ja sam zadovoljna, što je najbitnije. Lijep pozdrav do sljedećeg videa.